U trenutku kada je gospodarstvo na koljenima i kada se očekuju konkretne mjere kako bi se pomoglo spasiti što više radnih mjesta, pozivati se na vitalni nacionalni interes oko zakona koji je isključivo tehničke naravi je nelogično. Zastupnici hrvatskog naroda vjeruju kako se iza svega očigledno kriju drugi motivi. Radi se isključivo o kupovini vremena i znajući za ovo što se trenutno događa u Sarajevu, vjerojatno tu leže nekakvi jači razlozi zašto se dovodi i ova županija u pat poziciju poput one kada se birao do predsjedavajući skupštine HNŽ-a. Jedan potpuno nerazuman zahtjev, da kažem neobičan, je bio tijekom skupštine gdje su nas Bošnjaci, kad kažem Bošnjaci, i ministar koji dolazi u vladi iz bošnjačkog naroda iz SDA, pa i ono što je bio zahtjev kluba Bošnjaka jučer na sjednici jeste da mi a priori usvojimo nešto bez ikakve rasprave na skupštini jer će se eto potegnuti vitalni nacionalni interes Bošnjaka. To smo osjetili naravno prije svega kao jedan presedan, jednu stvar koja je u najmanju ruku čudna, a osjetili smo kao i pritisak i ucjenu. Usvajanje rebalansa proračuna je ključno kako bi se proveo korona zakon. Podsjetimo, on je usvojen prošlog tjedna. Zbog političkog prepucavanja gospodarstvenici će barem za sada ostati bez pomoći vlade koju su ubrzo očekivali. Sad je povučena jedna ogromna ručna kočnica za implementaciju ovoga našega korona zakona, tako da će i oni koji su putem subvencija, obećanih subvencija na osnovu ovoga zakona, očekivali neku pomoć, sad tu pomoć neće dobiti. Veliki je upitnik kada će uopće doći do implementacije odredbi ovoga našega takozvanog korona zakona i pomoći pogođenom gospodarstvu kakvom takvom. Ovo pitanje će se morati riješiti što prije, dok je vlada HNŽ-a u pat poziciji, najviše pate proračunski korisnici, čija egzistencija dovedena u pitanje. Nastavak ove sjednice će se napraviti, međutim, mi ne smijemo na ovakav način djelovati da se zastupnike ucjenjuje u oči sjednice na način kako to se smijemo mi ponašati, šta to mi moramo raditi, bez da odradimo ono što je u našoj nadležnosti, a to je do kraja poštivanje zakona, mora, znači svaki proračun ili rebalans proračuna mora pratiti i zakon o izvršenju proračuna, to je nešto što je rekao osnovna stvar i mi nismo apsolutno htjeli prije svega pristati da donosimo nešto nezakonito, a drugo ne želimo raditi ni pod kakvim ucjenama i pritiscima. Nadamo se kako će se ova situacija ubrzo riješiti. Puno je socijalno ugroženih kategorija u društvu, kao i poslovnih subjekata koji dalje čekaju pomoć.